MVF5, novo je vozilo zagrebačkih vatrogasaca. U potpunosti hrvatski proizvod. Godinu dana pomagat će vatrogascima u kriznim situacijama. Prvenstveno namjen za rafinerije, nafte, kemijsku industriju, skladišta naoružanja u vojnim situacijama. S ovim strojem može doći do 15-20 metara od požara i gasiti centar, izvorište požara. Opremljen s više od 2000 litara vode, na terenu može provesti neprekidno 8 sati. Domaći stručnjaci već su krenuli u razvoj još većeg stroja. Posljednje čudo tehnike bit će od pomoći tamo gdje su vatrogasci najugroženiji. Pomogne vatrogascima najviše kad imamo problema u Hrvatskom, u šumskim požarima, u kamenju i to i u minskim poljima, gdje ne može čovjek doći. Robot će osim pomoći imati i testnu funkciju. Vatrogasci će na terenu kroz godinu dana pokušati ukazati na moguća poboljšanja. Nije loše imati takav robotsko vatrogasno vozilo gdje ćemo zaštititi svoje vatrogasce, jer iako smo dobro opremljeni, vatrogasac je ipak samo čovjek. Cijena vatrogasnog tenka, ovisno o opremi, iznosi oko 700.000 eura. Vatrogasci se nadaju kako će jedan i nakon probnog roka ipak završiti u njihovoj garaži.